Rijeka je ovog vikenda postala središte nostalgije i automobilskog entuzijazma. Izložba oldtimera spojila je kolekcionare, ljubitelje automobila i posjetitelje koji imaju prilike vidjeti rijetke primjere koji podsjećaju na neka prošla vremena. Odlučili smo građanima Rijeke i svim posjetiteljima koje smo danas vidjeli da ima iz svih krajeva Hrvatske pokloniti jednu ovakvu izložbu starodobnih automobila naših članova. Na katu iznad održava se izložba malih modela autića, a vani ispred hale Expo Drva na ovom platovu je prodajni sajam rabljenih dijelova za oldtimer vozila. Prezentirana su vozila ratnog doba naše povijesti te tri posebna primjerka. Mercedes 280S iz 1977. godine, zatim kamion proizvodnje riječke tvornice Torpedo te automobilska ikona marke DeLorean DMC 12 iz 1982. godine, znanog po filmu Povratak u budućnost. Ja sam vlasnik toga auta 36 godina. To je ljubimac naše familije i našeg grada Rijeke, pa i cijele Hrvatske, jer je jedan rijedak auto u ovom dijelu Europe. Mislav Drezga vlasnik je dva Mercedesa, modela 170 Cabrio B i 220 Cabrio A. Automobili su iz 50. Sivo-crni, a iz 52. Tamno smeđu. Dok sam bio mlađi, ja sam taj auto vozio svaki dan. Jeli? I kad sam vozio po gradu, gdje god bi stao, neko bi prišao koji je imao isto stari auto, motor i tako dalje. I onda sam shvatio da bi bilo zgodno da se udružimo, a ne ovako da se nalazimo slučajno. I tako smo i osnovali ovaj klub. Veliku pozornost posjetitelja privukli su i kolekcionari. Na ovom drugom katu izložbe možete vidjeti vjerojatno najviše autića što ih mogu iko vidjeti u ovom gradu na jednom mjestu, ja pretpostavljam. Evo. Imamo preko 40 izlagača iz više zemalja, znači tu su došli iz Mađarske, Srbije, Slovenije, Austrije, tako da nas ima od svuda. Organizator izložbe je oldtimer Klub Rijeka 1996 koji djeluje već 27 godina, a većina eksponata u vlasništvu je njihovih članova. Izložba je besplatna i evo pozivamo sve da dođu. Kao što vidite, jako je dobro posjećena danas i sutra od 9 do 19 sati. Koncept izložbe zamišljen je kao prikaz proizvedenih modela automobila po zemljama, s jedne strane zapada Njemačke, Francuske, Italije, a s druge zemalja proizvođača s istoka. Bili smo i lani i bilo je super, nam je bilo, a ove godine još bolje nego lani, odličan raspored i na katu i ovdje fenomenalno. Ono na katu, oni auti gore, to mi je bilo najbolje. Izložba tako pruža pravo putovanje kroz povijest i podsjetnik na eleganciju i inovaciju koja je oblikovala automobilsku industriju. Možete ju pogledati još sutra, a ulaz je slobodan.